Ovogodišnji Splitski festival predstavit će 50 novih pjesama u tri festivalske večeri. Nažalost, Vinko Coce neće nastupiti zbog zdravstvenih problema, potvrdio je to na današnjoj konferenciji za medije Tomislav Mrduljaš. Dvoranu hotela Radisson popunili su mnogi izvođači koji će nastupati na ovogodišnjem 53. poredu Splitskom festivalu. Mrduljaš se zahvalio hotelu na domaćinstvu i podršci, izrazio je zadovoljstvo brojem okupljenih i zahvalio se na spontanoj i ležernoj atmosferi. Odabir ovogodišnjih pjesama bio je težak, a iskristaliziralo se njih 50. Uh, bilo je teško to sve skupa možda iz, izrealizirati, režira zato što od tih 50. ih je moglo sigurno biti 100 na festivalu koji zaslužuju da budu. Ali moraš napraviti negdje rez, napravili smo rez gdje je, neko je zadovoljan više, neko manje. Ideja je bila pružiti priliku mladim izvođačima. Kao svake godine, festival se održava tri večeri, 5., 6. i 7. srpnja. Mrduljaš je iskazao žaljenje zbog činjenice što Vinko Coce neće moći nastupiti na festivalu. Coce vodi jednu životnu bitku i u ovom trenutku je najbitnije njegovo zdravlje, rekao je Mrduljaš, no njegova Izečićeva pjesma će biti uvrštena u festivalski CD. E, iz ovog e, mjesta mu želimo da, da šta prije ozdravi, da šta prije se vrati na pozornicu, jer mislim da taj glas to je jedan izuzetan glas koji Hrvatska ima i, i, i on nam triba. Najavio je i ovogodišnji show program u kojem će ove godine nastupati Jelena Rozga. Ove godine smo nekako to e, osjetili da je možda bilo dobro napraviti jedan show program Jelene Rozge. Ona je onako popularna, ona je bila i pobjednica Splitskog festivala i mislim da na neki način ćemo dobiti dodatnu interesantnost festivala sa tih show programu. Objavljen je redosljed izvođača koji se ove godine prijavio rekordan broj. To je znak, kaže Mrduljaš, kako festival ima uzlaznu putanju. Lanjski festival je bio uspješan, a ovogodišnji će biti još bolji, je Mrduljaš. Kao i do sadašnjih godina, na festivalu će se i svirati i pjevati uživo. Neće se dogoditi što ja znam da možda neko zaboravi pivati ono. Mislim što je logično, meni je to super, razumiješ šta? Žena se okupirala plesom i zaboravila tvori u usta. To je meni super, razumiješ? Jednostavno mislim da, da je ovo struka koja je glazbena, i da mi više ne možemo sebi dopustiti da, da, ovaj, da se ide na playback. Jednostavno, playback to više nije, treba ići u živo, to košta, ali onda ako se ne može to izrealizirati, to ne treba raditi. Za ovu godinu je naručen i poseban razglas. Slaven Raos je predstavio ovogodišnju binu. Ove godine je cilj bio scenom uveličati obljetnicu HNK te se prisjetiti umjetnika Tijardovića i Meštrovića ove godine, zapravo grad e, ima tri važne obljetnice, e, slavi se e, Ivo Tijardović, Meštrović i sama kuća HNK, e, ima obljetnicu 90 godina postojanja I, i napravili smo poveznicu zapravo između njihovog grada i, i, i onoga što HNK kao kuća radi. Znači pokušali smo izvesti nešto kao nekakav atelje na otvorenom ili da napravimo scenu u sceni. Tu imamo elemenata koje su evo, na, na prvi pogled izgledaju nedovršeno, ali to je napravljeno namjerno. Najizvođenija skladba prošlogodišnjeg festivala na temelju izvješća Zampa je s pjesma Lumin klaper i špec. Ja sam ugodno iznenađen sa ovom nagradom i stvarno iskreno nisam očekiva zato što je prošle godine bilo pet šest prekrasnih pjesama i meni se osobno svidjela lani pisma i od Šufita i od Kambija. Ja volim ovi klapski milje najviše, naravno. Imala je moja draga Jelena Rozga, odličan hit. Graš je napisao odličnu pismu. To ako što mi na pribalun pada na pamet, tako da ovaj, kad mi je Tomo to kazao jutro, ostao sam malo šokiran, stvarno, naravno da mi je drago, pozitivno sve skupa, ali ovaj, posto sam šokiran. Kozomarić je nagrada i službeno biti uručena u finalu ovogodišnjeg festivala.